Always. We ask the questions. What is needed in the world? Prije nepune 4 godine izabrani za pomoćnika generalnog sekretara UN-a za ljudska prava. Univerzitetski je profesor i bivši hrvatski ministar pravosuđa, jedan od vodećih hrvatskih diplomata. Bio je između ostalog i zamjenik ministra vanjskih poslova. Doktor je pravnih nauka i nije član jedne političke stranke. Za Al Jazeeru govori Ivan Šimonović. Gospodine Šimonoviću, mnogo vam hvala što odvajate vrijeme za Al Jazeeru. Prvo pitanje je zapravo logično, vezano je uz Ukrajinu. Dakle, Ukrajina i poštivanje, odnosno kršenja ljudskih prava. Mi smo vidjeli da su na sreću za nama one scene gdje se puca na prosvjednike, međutim i sada ostaju brojni izazovi. Kako osigurati da se nešto slično ne ponovi prije izbora koji su predviđeni za 25. svibnja, da ne dođe do predizbornog, izbornog ili postizbornog nasilja. Mi smatramo da je ključno da se osigura zaštita ljudskih prava svih bez obzira na njihovo političko opredjeljenje, uključujući naravno tu i prava manjina. Isto tako je bitno da oni koji su odgovorni za ono što se događalo i za procjene su 88 poginulih, da odgovaraju i da time se djeluje odvraćajuće na svako buduće nasilje. Na koji način se može zapravo pozvati nekoga na odgovornost nakon svega ovoga što je učinjeno u Ukrajini? Pa ja očekujem skori boravak u Ukrajini i posjet ne samo Kijevu, nego i zapadu i istoku zemlje. Naime, bitno je osjetiti bilo da bi se procijenilo kakvi su izazovi za ljudska prava. Mislim da je vrlo važno da se razgovara kako sa takozvanim tranzicijskim vlastima, tako i sa pripadnicima civilnog društva i pripadnicima različitih političkih opcija u Ukrajini. Ključno je naći takav dogovor koji će jamčiti ljudska prava svih bez obzira na ishod izbora 25. svibnja. Kako svjetska organizacija može recimo pozvati, na primjer, ukoliko se utvrdi da je Viktor Janukovic glavni čovjek koji je odgovoran za kršenje ljudskih prava do sada u Ukrajini, na koji način, kako je to, kako se to tehnički obavi, što se može učiniti? Pa gledajte, postoji više načina. Naravno, uvijek prvenstvo imaju nacionalni mehanizmi. Eventualni međunarodni mehanizmi aktiviraju se tek onda kad nacionalni mehanizmi zataje. Za sada to još nije slučaj, pa bi to bilo preuranjeno. Naravno, ako će koristiti Ukrajini, ako će Ukrajina to željeti, da se organizira neka fact-finding komisija, dakle komisija za utvrđivanje činjenica ili nekakvo istražno povjerenstvo, naravno da moj ured može u tome pomoći. Kada govorimo o ljudskim pravima, onda o kršenjima i teškim zločinima govorimo već 3 godine u Siriji. Vi ne možete ući u Siriju, on to ne dopušta vlada u Damasku. No, na koji način možete nadgledati kršenja ljudskih prava i kakve su vaše informacije? Pa, za Siriju postoji međunarodna komisija istražna i ona je podnijela već nekoliko izvješća u kojima su navedena kršenja ljudskih prava, ubojstva, radi se o isto tako sistematskoj uporabi torture, radi se o zapravo srednjovjekovnim kršenjima ljudskih prava, o pokušaju da se izgladnjuju gradovi i da im se uskrati mogućnost dopreme hrane, tekuće vode, lijekova. Dakle, radi se o vrlo teškim kršenjima u koja su nažalost uključene oba dvije strane u sukobu. U početku je većinu kršenja su činile provladine snage. Kasnije, međutim, je sve češće bio slučaj da su i protuvladine snage djelovale, mogu reći, terorističkim metodama protiv stanovništva.
Ta izvješća, naravno, su dragocjeni dokumentarni materijal za eventualne kasnije pravne postupke pred domaćim ili međunarodnim sudovima. Vi ne možete ući u Siriju? Već dulje vremena. Već dulje vremena me ne puštaju u Siriju, ali mislim vrlo skoro doći blizu Sirije i razgovarati sa izbjeglicama u susjednim zemljama, u Libanonu, u Jordanu i u Iraku. Govoriti o Siriji, a ne progovoriti o Iraku i ljudskim pravima je gotovo nemoguće. Prema tome, ono što se događa u Siriji se sada preljeva u Irak, pa vjerojatno se to odnosi i na ljudska prava. Tako je. Slične oružane skupine djeluju u oba dvije države, prelaze granicu i uključene su u neprijateljstva. Dakle, možemo reći da se sukob ne samo prelio iz Sirije u Irak, nego da se zapravo radi o jednom i jedinstvenom sukobu. Ono što je za Irak u ovom trenutku ključno je da su još uvijek male skupine ekstremista oni koji su uključeni u teroristička djelovanja. Dakle, da se ne radi zapravo o jednom vjerskom sukobu koji je ušao u skupine. Dakle, radi se o pojedinačnim dijelima. Predlažem da sada prijeđemo u Afriku, gdje ima, nažalost, mnogo područja gdje se krše ljudska prava, no fokusirajmo se na dva područja, točnije dvije države. To je Srednja Afrička Republika i Južni Sudan. Južni Sudan je najnovija članica Ujedinjenih naroda, u kojoj su Ujedinjeni narodi vjerovali da mogu pomoći izgradnji institucija. Sada, međutim, smo se sveli na to da kroz politiku otvorenih vrata naših UN-ovskih logora čuvamo živote ljudi koji traže utočište. Zanimljivo je usporediti to sa situacijom prije 20 godina u Bosni i Hercegovini, primjerice, kad smo imali situacije da su Ujedinjeni narodi zatvorili svoje kampove i nisu puštali čak ni obitelji vlastitih djelatnika Ujedinjenih naroda, sa ovom sad novom politikom gdje imamo skoro 100.000 ljudi koji su našli utočište u okviru logora Ujedinjenih naroda. Mislim da su time spašeni mnogi životi, ali to nosi i mnoge izazove, od sigurnosnih izazova. Jedan je takav kamp Ujedinjenih naroda, bio je naprosto pregažen, dvojica pripadnika plavih kaciga ubijena, a 30 civila također. Isto tako imali smo nedavno situaciju da je došlo unutar kampa Ujedinjenih naroda do sukoba dviju različitih skupina prognanih osoba, gdje je bilo 7 ubijenih i jako puno ranjenih. Dakle, to jesu novi izazovi, ovo je nešto što se nije radilo ranije, ali to je naprosto ono što smatramo svojom dužnošću. Kod Srednje Afričke Republike situacija je donekle drugačija. Kod Srednje Afričke Republike imali smo situaciju da su uzroci sukoba bili vezani uz kršenje ljudskih prava, uz visok stupanj korupcije u državi, zanemarivanje sjevernih dijelova države, što je onda dovelo do toga da su sa sjevera uglavnom muslimanski borci, takozvani Seleka borci, se spustili, sukobili sa vladinim snagama i predsjednik Bozize je pobjegao iz zemlje, a zapravo manjina je preuzela vlast u zemlji, što nije moglo dugo trajati. Krenulo je organiziranje takozvanih antibalaka oružanih skupina, prvenstveno kršćanskih, ali nažalost i Seleka i antibalaka su bili uključeni ne samo u međusobna sukobljavanja, nego i u odmazde nad civilima i počinjena su strašna zlodjela.
Radi se o tisućama ljudi koji su izgubili, a još uvijek gube živote. Ujedinjeni narodi su prije nekoliko dana objavili jedno vrlo oštro izvješće o ljudskim pravima, odnosno o kršenju ljudskih prava u Sjevernoj Koreji. Kakve vi imate informacije? Situacija u Sjevernoj Koreji je krajnje dramatična, usto ona je kronično dramatična. Radi se o stotinama tisuća ljudi koji su izgubili živote što zbog gladi u zemlji, a što zbog političkih progona. Tamo imamo političke logore koji i dan danas egzistiraju kao najcrnija povijesna vremena. U njima se sustavno provodi tortura, sustavno se vrše smaknuća, uključujući i javna smaknuća, bez bilo kakvih sudskih postupaka. Ljudi su zatvoreni bez bilo kakvih sudskih odluka. Seksualno zlostavljanje, prisilni abortusi, to su scene koje opisuje istražno povjerenstvo, su scene iz pakla. Naravno da istražno povjerenstvo nije moglo ući u samu Demokratsku Republiku Koreju, ali je organiziralo javna svjedočenja u raznim mjestima po svijetu i isto tako intervjuiralo one koji su imali saznanja o zločinima, ali su se bojali svjedočiti javno zbog odmazde protiv njihovih obitelji ili njihovih prijatelja ili drugih, koje bi mogli predstavnici vlasti kazniti za istinu koju su rekli istražnom povjerenstvu. Koliko Kina može pomoći u tome da se sjevernokorejski režim na neki način obveže da će poštivati ljudska prava? Pozicija Kine je da oni vraćaju ljude koji su primjerice uključeni u razne oblike kriminala, prostitucije itd. i da onda takve izbjeglice vraćaju nazad u Demokratsku Republiku Koreju. Kod nas u Ujedinjenim narodima je vrlo jasno shvaćanje da se radi o zabrani, međunarodno pravnoj zabrani izručenja ljudi u zemlje gdje je vjerojatno da će biti žrtve progona i torture. Prema tome, u tom smislu, međunarodno pravno smatramo da Kina ne bi smjela takve prebjege izručivati Demokratskoj Republici Koreji. Ima još jedan teritorij gdje već godinama, više od desetljeća, govorimo o zločinima, kršenju ljudskih prava, to je Afganistan. Pogotovo u ovoj godini, krajem ove godine, trebaju se povući snage NATO saveza iz Afganistana. Postoji bojazan da će se onda pojačati kršenje ljudskih prava. U svakom slučaju takva opasnost postoji. Sada je vrlo važno da se konsolidiraju oni uspjesi koji su u Afganistanu postignuti, premda će izazovi biti iznimno ozbiljni. Iznimno ozbiljni će biti izazovi da se sačuvaju prava žena koja su bila drastično kršena u vrijeme Talibana, kao i druge demokratske slobode. Dosta će naravno ovisiti o tome koliko će afganistanske snage same biti u stanju suprotstaviti se takvim novim drastičnim kršenjima ljudskih prava, bilo kroz nekakav kompromis sa Talibanima koji će, međutim, da bi nama kao Ujedinjenim narodima bio prihvatljiv, trebati uključivati i zaštitu ljudskih prava i demokratskih sloboda, uključujući i prava žena. Ima zabrinjavajućih znakova. Već sada svjedočimo da neki roditelji ispisuju žensku djecu iz škola, bojeći se da dolazi vrijeme kada će to ponovno biti progonjeno. Imamo situacija da već sada jačaju razni oblici terorističkih djelovanja protiv obrazovnih institucija u kojima su uključene žene i djevojke, protiv raznih grijeha, kako ih talibani smatraju. Već sad
postoji pojačana teroristička djelatnost protiv mjesta gdje se može plesati ili slušati muziku. Tako da su znaci u svakom slučaju zabrinjavajući. Da malo pričamo o regiji jugoistoka Europe. Vrlo često su zemlje iz tog dijela Europe bile tema Ujedinjenih naroda, tema upravo ovog ureda kojim ste vi na čelu, dakle kršenja ljudskih prava. Kako je sad jedna općenita situacija, pogotovo kad imamo u vidu da u Bosni i Hercegovini dolazi do tih socijalnih nemira, da imamo Kosovo kao jednu vruću temu, i kakva je dakle jedna ta situacija u regiji u istoku Europe? Pa u svakom slučaju, kada se gleda kroz duže vremensko razdoblje, činjenica je da se regija ipak u velikom dijelu stabilizirala i da je ostvaren napredak na području ljudskih prava. Međutim, problemi postoje i dalje. To se vrlo jasno vidi kroz ove proteste u Bosni i Hercegovini. Oni su socijalni i ekonomski, ali imaju i vidljivu političku dimenziju. Naravno da su ljudi nezadovoljni sa nezaposlenošću takvog stupnja kakva je u Bosni i Hercegovini, posebno u pojedinim regijama, i počelo je zapravo u Tuzli gdje je nezaposlenost iznimno visoka. Međutim, očito je da postoji političko nezadovoljstvo. Nezadovoljstvo sa političkom elitom koja ne pruža odgovore na ono što muči običnog čovjeka. Ta dimenzija također nije za podcjenjivanje. Korupcija je jako raširena na Zapadnom Balkanu ili jugoistoku Europe, kako god hoćete. Koliko je zapravo korupcija jedan čimbenik, jedan faktor kršenja ljudskih prava, općenito govoreći? Naravno, korupcija itekako utječe na kršenje ljudskih prava. Naime, radi se o tome ko može biti korumpiran. Mogu biti oni slojevi društva koje se nalaze na pozicijama moći. Samo kroz poziciju moći se zapravo može i biti korumpiran. Korupcija dovodi do toga da s jedne strane korumpirana vlast se hoće zaštititi represivnim režimom, represivnim sredstvima. Ako znaš da nemaš legitimitet, ako znaš da zapravo nemaš podršku naroda, onda trebaš policiju koja je spremna upotrijebiti silu i oružje protiv onih koji protestiraju. To nije samo problem politike, to je problem i ekonomije. Korupcija košta. Korupcija košta jer povećava troškove poslovanja u određenoj zemlji i zato se u takve zemlje koje pate od korupcije slijeva manje kapitala koje onda može doprinijeti razvoju. Prema tome, borba korupcije protiv korupcije je i borba za ekonomsku konkurentnost zemlje i za nekakav moral društva. Nije slučajno da se Kina u razdoblju kada padaju stope rasta odlučila za radikalnu borbu protiv korupcije. Možemo li kazati da korumpirani političari i poslovni ljudi krše ljudska prava svojih uposlenika, odnosno svojih glasača? Bez ikakve sumnje. Korupcija predstavlja jedan od vrlo grubih oblika kršenja ljudskih prava, zato jer stvara nejednakosti između ljudi. Neki mogu dobiti usluge, drugi ne mogu dobiti. Zapravo je, ako hoćete, i u korijenima Arapskog proljeća bila reakcija na to da su građani bili ogorčeni vlašću koju ne mogu birati, ogorčeni vlašću koja ne pruža ni minimum zaštite socijalno-ekonomskih i političkih prava, ali i socijalno-ekonomskih. Da čovjek bez da plati za to nešto što je protuzakonito ne može dobiti odgovarajuće liječničke usluge, ne može
djeca se ne mogu školovati. To sve rađa ogorčenje koje onda kulminira. I pred kraj Sjedinjene Države, Europska unija, dakle ona je dio svijeta ili da kažem šire zapadna hemisfera koji sebe smatra najrazvijenijim dijelom svjetskog društva. Na koji način se ljudska prava krše u takvim sredinama? Nijedna država nije imuna na kršenje ljudskih prava. Naravno, velike razlike postoje, ali nema države u kojima ne postoje bar određeno kršenje ljudskih prava. Kad govorimo o Sjedinjenim Američkim Državama, tu je onda i glavni problem zapravo vojna, politička i ekonomska snaga zemlje koja krši ljudska prava. Tako da bih ja, kad bih izdvojio neke oblike kršenja ljudskih prava, tu je pitanje uporabe bespilotnih letjelica. Dakle, odlučivanja o tome što su mete i nakon toga izvješćivanja o poduzetim akcijama, gdje postoji, rekao bih, konsenz da i u jednom i u drugom Sjedinjene Američke Države i ostale države koje koriste bespilotne letjelice moraju biti transparentnije. Objasniti zašto se upotrijebilo takvo sredstvo. To samo sredstvo samo po sebi nije zabranjeno, ali je pitanje da li je upotrijebljeno u skladu sa zakonom. I isto tako postoji obaveza da se onda položi račune. A to znači ako su stradale civilne žrtve, da se s time ide u javnost i obrazloži kako i zašto je napravljena pogrešna procjena ili pogrešno provedena operacija. Drugi ozbiljni problem je vezan uz prisluškivanja, a taj problem je eksplodirao nakon što su se proširile neke informacije o tome ko je sve, kada i zašto bio prisluškivan, što je očito povredilo pravo na privatnost mnogih osoba. Ali i neka puno banalnija ljudska prava su, ako govorimo o Sjedinjenim Američkim Državama, bila kršena recimo na socijalnom i ekonomskom polju. Veliki otpor Obaminoj zdravstvenoj reformi je otpor zapravo jednom pokušaju da konačno svi državljani Sjedinjenih Američkih Država imaju bar određenu minimalnu zdravstvenu zaštitu. Isto tako tu je i pitanje smrtne kazne. U Sjedinjenim Američkim Državama imamo i smrtnu kaznu koja je po sudu Ujedinjenih naroda sama po sebi kršenje ljudskih prava. Pogotovo kada se uzme u obzir istraživanja u samim Sjedinjenim Američkim Državama koja su pokazala da je čitav niz ljudi bio osuđen na smrtnu kaznu iako je bio nevin. Takvu provjeru omogućila su nova znanstvena dostignuća i genetsko testiranje. Dakle, kada se radilo o situacijama primjerice silovanja i ubojstva, kod nekih je optuženika moglo se testirati, genetski testirati, da li je osuđeni mogao biti počinitelj. Nije i bio je čitav niz situacija u kojima su takva genetska testiranja oslobodila one koji su bili osuđeni, pokazujući da su nevini ljudi bili osuđeni. I za sami kraj, možemo li uopće govoriti o nekom profilu ljudi koji čine zločine, koji krše ljudska prava bilo gdje u svijetu? Pa, samo donekle. Naime, kad govorimo primjerice o razvijenim državama, o Europskoj uniji, tu imamo probleme vezane uz rasizam, vezane uz zapravo diskriminaciju radnika migranata. To su tipična kršenja ljudskih prava od strane bogatih i moćnih. S druge strane, sasvim sigurno da u zemljama u razvoju da naprosto postoji manja materijalna
mogućnost da se ljudska prava, da se ljudska prava uspješnije zadovoljavaju. Zato koji put mi ističemo da je obaveza svake države da u skladu sa svojim gospodarskim potencijalima pomiče i promiče i štiti ljudska prava. Rekao bih da za zaštitu ljudskih prava čak i nije presudan stupanj gospodarskog razvoja, nego, rekao bih, moralna situacija u pojedinoj državi. Činjenica je da je svako kršenje ljudskih prava u pojedinoj državi obojeno kulturom, obojeno njezinom poviješću, njezinim ratnim i drugim traumama. Međutim, kad bismo govorili o karakterističnim svojstvima pojedinih kršitelja ljudskih prava, moglo bi se reći da postoji određena tipologija. Sasvim sigurno to su s jedne strane oni koji su izvršitelji, koji su naprosto onaj dio populacije koji postoji u svakoj zemlji, koji su naprosto takve psihosocijalne strukture da lakše čine zločine i na taj način nisu sasvim normalni u psihološkom smislu. S druge strane, postoji i jedan krug ljudi koji je beskrupulozan i koji je, da bi ostvario svoje interese, spreman na kršenja tuđih ljudskih prava. To su oni koji su opasni ako postanu vođe i ako dođu do pozicija moći. I postoji jedan sloj ljudi koji bi ja nazvao birokratima zla, koji su naprosto oportunisti i koji su spremni, ako je takav sustav, biti uključeni u zločine. To su bila naša pitanja i vaši odgovori. Mnogo vam hvala što ste bili gost Al Jazeere. Meni je bilo drago i pozdrav gledateljima.